poklon Rej Suleme Husein Efendije Kavazovića dodjeljuje se porodicama koje su dobile 5. dijete, 6. ili više, a žive na području RS-a, odnosno 6. dijete, 7. ili više, a žive na području Federacije Bosne i Hercegovine. Dr. Safija Malkić, voditelj Odjela za brak i porodicu Uprave za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, posjetila je porodice Hadži Efendić, Mandžuka i Delić na području Muftijstva Zeničkog i uručila im poklon Rej Suleme. Dr. Malkić je za Bir televiziju izjavila kako je ovo jedna od najljepših aktivnosti koje realizira Odjel za brak i porodicu u toku mjeseca Ramazana. Ovo je jedna od najljepših posjeta, odnosno aktivnosti koje realizira Odjel za brak i porodicu u toku mjeseca Ramazana, da posjetimo porodice koje su u protekloj godini dobile 5., 6., 7. i 8. dijete. I danas je takav slučaj bio u Zavidovićima. Posjetili smo porodicu koja je dobila 8. dijete i dvije porodice u Međusu islamske zajednice Žepče koje su dobile 6. dijete. Imali smo jednu zanimljivost da jedna od porodica ima 6 djevojčica, a druga porodica ima 3 djevojčice i 3 dječaka. Lijepe posjete i lijepi utisci koje želimo prenijeti na slušatelje i gledatelje televizije Bir, na naše vjerne džematlije koji gledajući ovakve priloge ponovo prepoznaju ovu aktivnost koju mi realiziramo i finansiramo iz Bejtul Mala i da znaju da sredstva koja daju u Bejtul Mal, koja izdvajaju od svojih imetaka, od zekata i sadekatul fitra, idu za ovakve projekte i sigurno je ovo jedan od najljepših projekata kao podrška natalitetu u Bosni i Hercegovini i koji realiziramo pod motom poklon od Rej Suleme novorođenčetu kao dar na čelo i kao podrška i stimulacija porodicama koje je Allah Dželešanuhu počastio da imaju više djeci. Ove posjete upriličene su u Mubarek Ramazanu sa željom da se iskaže posebna pažnja koju Rijaset Islamske zajednice ukazuje porodicama dodjeljujući im poklone Rej Suleme. U pratnji dr. Safije Malkić bila je koordinatorica Odjela za brak i porodicu Muftijstva Zeničkog, Mevlida Adilović. Ona je naglasila kako je izuzetna čast i ponos Muftijstva Zeničkog da među svojim članovima ima onih koji su opredjeljeni da imaju velike porodice. Ovim dolaskom mi smo željeli da iskažemo poštovanje ovim porodicama, da im ukažemo čast, da im se stavimo na raspolaganje. Željeli smo na taj način da pokažemo pozitivan primjer kako je lijepo imati veliku porodicu, kako je lijepo, kako je pozitivno za našu sredinu imati veliku porodicu i kako su te porodice uspješne. Mašallah, ove porodice koje smo danas posjetili su naši aktivni članovi islamske zajednice, vrijedni, odgajaju svoju djecu u duhu islama i zaista su prelijep primjer za sredinu u kojoj žive. I evo, na taj način želimo da pošaljemo sliku, da i drugi se ohrabre kao što su ove porodice. Zaista je to velika hrabrost i požrtvovanost njihove strane da učestvuju, da jačaju zajednicu Bošnjaka, zajednicu Bosne i Hercegovine. Na području Međusa islamske zajednice Zavidović je u džematu Donji Kovači poklon Rej Suleme uručen je Hadži Efendić Nedžadu i Lejli povodom rođenja njihovog 8. djeteta, sina Tahira. Pored novorođenog sina Tahira, Nedžad i Lejla imaju 5 sinova: Hamzu, Faruka, Vedada, Amara i Ahmeda, te dvije kćerke Lamiju i Esmu. Nedžad Hadži Efendić ističe kako je njegova porodica posebno počašćena ovom posjetom u Mubarek mjesecu. Evo, danas imam veoma drage goste. Zaista sam iznenađen i oduševljen njihovom posjetom. Dakle, gosti su stigli iz Sarajeva, iz Zenice, ali i iz mojih Zavidovića. Da ih Allah dakle nagradi sve našeg uvaženog Rej Sulemu i kompletan Rijaset, kao i Odjel za brak i porodicu. Govoreći o ljepoti života velikih porodica, Nedžad naglašava kako se to posebno ističe u mjesecu Ramazanu. Ja radim sa djecom i u školi, onda okružen sam djecom, ali to ne stavamo cijelo vrijeme, dođem kući, opet me čekaju djeca, dočekaju me već pred vratima, uzimaju mi torbu, cipele tamo sklanjaju, ljube me, selame me i tako dalje. Posebno sad, ako ovom mjesecu Ramazanu je ta atmosfera dolazi do izražaja, kad ustajemo dakle, na sehur ili
na iftaru, jer svi oni, dakle, poste, osim ovih najmanjih, dakle, ovog novorođenčeta i ovoga malog koji ima 4 godine, duše i jesmica koja je prvi razred, nije ona još ne posti, ali iduće godine ćemo pomalo njega da uvodimo. Ovaj dječak koji je 3. razred već posti svaki dan, nije nijednog propustio i ovi odrasli to da ne priča. Tako da kad se mi skupimo, znači, na sahuru i na iftaru, to je poseban doživljaj, kao da smo pozvali pola sela u goste na iftaru, na sehur. Šta ja znam? Poručio bih, dakle, svima da ne strahuju od toga, dakle, da imaju 3, 4, 5 i više, dakle, djece. Evo, dakle, mi živimo od te moje plate, da tako kažemo. Nemamo, dakle, nekih drugih primanja, ali hvala Allahu. Znači, on je taj koji je reza, koji daje opskrbu i koji daje na faku i jednog trenutka, dakle, nismo se osjećali ugroženima, niti su moja djeca bila uskraćena za nešto. Jednostavno, mi smo živi svjedoci da Allah Dželešanu daje, dakle, na faku i da svako dijete ima svoju na faku, kako se to kaže, i to je to. Glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Zavidović Izet Efendija Čamđić naglašava kako je ovo radostan dan za Medžlis, te kako je izvanredan povod posjeti porodici vjeroučitelja Nedžeda Hadži Efendića, rađanje 8. djeteta. Evo nas danas, hvala dragom Allahu, u 20. ramazanskom danu u džematu Donji Kovači, u Medžlisu Islamske zajednice Zavidovići, sa jednim divnim, izvanrednim povodom posjeta je to porodici našega vjeroučitelja Nedžada Hadži Efendića u povodu rađanja 8. djeteta. Ovdje smo u porodici vidjeli da je to jedna sretna, zadovoljna porodica u kojoj, dakle, imaju 2 kćerke i 6 sinova i to je, ja bih rekao, uistinu ono što nas raduje i što je naš ponos i ono što treba da promoviramo. I želim da se zahvalim Odjelu za brak i porodicu Uprave za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice na čelu sa doktoricom Safijom Malkić, koji ovakve primjere ističu, kojima nije mrsko, da kažem, koji ne žele truda da ovakve porodice posjete i da se ove priče ističu, da se promoviše dobro. I uistinu sam sretan da su ovdje s nama danas rukovodioc Odjela za brak i porodicu Safija Malkić. S nama je i koordinatorica za brak i porodicu ispred muftijstva Zeničkog, profesorica Mevlida Adilović, i naravno naša koordinatorica Medžlisa Islamske zajednice Azra Kovačević. Sve u svemu, dakle, jedan divan i vrlo, vrlo sretan ramazanski dan u Zavidovićima. Imam džemata Donji Kovači, Nermin Efendija Selimović, kazao je kako je ovo uzorna porodica, a posebno se osvrnuo na djecu koja pohađaju mektepsku pouku u njegovom džematu. Na samom početku želim da se zahvalim našem rejsulu Lemi doktor Husein Efendi Kavazoviću na darivanju najmlađeg djeteta u porodici Hadži Efendić. A što se tiče porodice Hadži Efendić, Nedžada i Lejle, to je jedna uzorna, primjerna porodica. A ja ovdje želim da govorim kao mualim, jer njihova djeca dolaze u Mekteb i najredovniji i jedni od najboljih su polaznika Mekteba. Lamija, koja je već 2. razred medrese, Hamza, Faruk, Vedad, Amar, Esma i ovo dvoje koje će, ako Bog da, već stasati, ako Bog da, u Mektebu. Koordinatorica Odjela za brak i porodicu Medžlisa Islamske zajednice Zavidović i Azra Kovačević istakla je kako je ova porodica primjer na brojnim poljima, a posebno se osvrnula na vrijednu majku Lejlu. Porodica koju smo danas posjetili može zaista biti primjer mnogim drugim porodicama u smislu da, bez obzira na broj djece, ako su roditelji savjesni, odgovorni, požrtvovani, onda mi imamo djecu koja su i odgojena, a i odlični đaci u školi. Majka Lejla, pored mnogobrojnih obaveza koje ima u porodici, vrlo rado se odazove na aktivnosti koje organizuje Odjel za brak i porodicu. Na području Medžlisa Islamske zajednice Žepče, u džematu Biljevina, poklon rejsuleme uručen je 2 porodicama povodom rođenja 6. djeteta, porodici Delić Senada i Hajrije povodom rođenja kćerke Hadžere i porodici Mandžuka Aldine i Belkise povodom rođenja kćerke Sare.
Senad i Hajrija Delić imaju 3 sina i 3 kćerke. Njihov najstariji sin Bekir svršenik je Elči Ibrahim Pašine medrese u Travniku. Senad ističe kako mu ova posjeta i ukazana pažnja izuzetno znače, te kako mu svaki dan uljepšavaju osmijesi njegove djece. Imam djecu od 20. do 6 mjeseci, znači najstariji ima 20 godina Bekir, a mala Hadžara ima 6 mjeseci. Alhamdulillah, uz Božju pomoć sve se može. Živimo super što se tiče financijskog stanja, alhamdulillah. Bog je dao na faku, dao zbog djece, dao zbog nečega drugog, ne znam. Uglavnom, dobro je. Lijepo je ujutru kad vidiš Hadžarin osmih, kad kreniš na posao, Meremin. Vidjeli ste same koliko su one iskrene i to daje snagu, znači definitivno veliku, veliku snagu. Aldin i Belkisa Mandžuka imaju 6 kćerki. Edinu, Irmu, Aishu, Fatimu, Šejlu i novorođenu bebu Saru. Aldin je kazao kako je posebno radostan povodom ove posjete, ali i kako uživa u svakom danu sa svojim kćerkama. Ja sam sa svojim kćerkama zadovoljan, 6 imam kćerki. Hvala Allahu, drago. Zdrave, žive. Lijepo je živjeti u ovoj ovako atmosferi sa 6 čerki. Ko nema, ne može znati kako je. Ja i imam, ja znam. Razumno da dođeš s posla, baš je lijepo ono. Imaš, opusti te, odmori se. Podršku ovu, evo što je i ovo Islamska zajednica i Reis Ulema. Ovo je lijepo, stvarno je lijepo što su to uveli. Nebitno sad da li to mene zakačilo ili nekog 5.10. ali imaš ti primjer, sad, kako bi sad čovjek rekao, znači neko se brine za nas. Brine se Islamska zajednica, Reis Ulema, Međlis, primjer naš muftijstvo. Znači svi se brinu za nas i to ne može biti ljepše. Znači tebi odmah i draži i svakom, ne samo meni. Glavni imam Međlisa Islamske zajednice Žepče Džafer Efendije Gračić ističe kako su ovakve aktivnosti od izuzetnog značaja, posebno u našem vremenu kada se bilježi pad nataliteta i postaje sve popularniji trend iseljenja stanovništva iz naše domovine. Prije svega želim da se zahvalim Allahu Dželešanu na daru Ramazana i svim ovim darovima koje nas obdaruje, ali da se zahvalim i našem Reis Ulemi na ovoj predivnoj akciji koju navodi već nekoliko godina unazad preko odjela za brak i porodicu, vjerovatno želeći postaći i natalitet i jačanje porodice po ovom pitanju, dakle brojnošću, rukovođen hadisom Allaha poslanika Muhammeda s.a.v. gdje nam poslanik kaže: ženite se, udajte se i rađajte djecu, ja ću se ponositi vašom brojnošću na sudnjem danu. Posebno u vremenu u kome sada Bošnjaci se nalaze, pa i mi ovdje u našem Željeznom polju, našem Žepču, gdje se osjeća taj pad nataliteta i ne samo u smislu rađanja, nego i u smislu odlaska porodica. Hvala dragom Bogu, nije to tako ovdje drastično kao u nekim drugim mjestima i sredinama naše divne Bosne i Hercegovine, ali se osjeti se. I ovo su dvije porodice koje smo danas obišli u Željeznom polju. Dakle, ovo je Biljevina, to je najviši džemat na našem Međlisu, negdje između 850 i 900 metara nadmorske visine. Dvije porodice sa po šestero djece uspijevaju i da odhrane, i da odgajaju, i da žive sretno i zadovoljno, i ne samo oni, nego svi mi koji dođemo ovdje u Željezno polje vidimo ih, i kad njih sretimo dole izazivaju radost i osmije na našim licima. Imam džemata Biljevina Hasib Efendija Efendić zahvalio je Reis Ulemi na inicijativi da se obilaze naše porodice sa većim brojem djece i da se na taj način pruža podrška i ukazuje na pozitivne primjere. Porodice koje su izuzetno privržene vjeri islamu, jer to se vidi iz odgoja njihove djece. Kod Senada Delića, jedan sin je Bakir, završio je medresu ove godine. U stvari prošle godine je završio, ali završio je medresu i planiramo još ova jedna čerka da se upiše ove godine u medresu. Djeca ostala koja su dolaze u mekteb su izuzetno, izuzetno odgojena i lijepo uči u Kur'anu ovaj Fikret, sin koji je 5. razred, uči u Kur'anu. I lijepo uči u Kur'anu.
Kod Mandžuka Aldina isto također curica koja je najstarija, ona dolazi redovno u Mekteb, uči u Kur'anu također, ove su dvije mlađe Irma i Aisha, one su redovno također u Mektebu, tako da iako imaju veliki broj djece, ajmo kazati veliki broj djece, stižu i uspijevaju dakle u svome i kod kuće, ali uspijevaju i da je odgajaju djecu kako treba i, evo, i što se tiče i vjere i islama. Ja se uistinu zahvaljujem Reisul Ulemi što je pokrenuo i inicirao ovo da se obiđu porodice, naše porodice koje imaju veći broj djece. Evo, ja se zahvaljujem u ime porodica, zahvaljujem se ovo prije svega u ime i džemata našeg ovdje. Koordinatorica Odjela za brak i porodicu Međusa islamske zajednice Žepče Munevera Riđal ukazala je na angažiranost ovih vrijednih majki. U džematu Biljevina danas smo posjetili dvije višečlane porodice i veoma smo zadovoljni kako oni žive. Znači da žive jednim islamskim lijepim životom koji nam preporučuje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Roditelji kada su svjesni da Allah dželšanu daje na faku djeci, onda oni svu svoju brigu usmjeravaju na odgoj i obrazovanju svoje djeci. A to danas, vjerujte, nije nimalo lahko. Međutim, kada znaju da imaju podršku od islamske zajednice, mislimo da im je onda to malo ipak lakše. Posebno ovdje moram istaknuti, znači, naše dvije hanume, naše dvije majke koje imaju po šestero djece, znači Belkisu i Hajriju. Hajrija je polaznica Halke Kur'ana u džematu Biljevina i veoma je aktivna pored svojih šestero djece, znači aktivno sudjeluje svim aktivnostima odjela za brak i porodicu. Riječ je o projektu podrške porodici i promociji nataliteta, a ova aktivnost Odjela za brak i porodicu finansira se iz fonda Bejtul Mal. Mubarek mjesec Ramazan dodatni je poticaj na činjenje dobra, ali i na širenje radosti i pružanje potpore drugima.